Poštovani gledatelji, pratite još jedan dnevni pregled Kriptoversa. Zadnji je radni dan turbulentnog tjedna u kojem je Bitcoin postigao novi all-time high iznad $124.000, ali i potom pauza $7.000 nakon loših podataka o PPI inflaciji i komentara američkog ministra financija Scotta Bessenta da SAD ipak neće kupovati BTC. A mi danas između ostaloga donosimo: Bitcoin prestigao Google po tržišnoj kapitalizaciji i postao peta najvrijednija svjetska imovina. Unatoč lošem ispisu PPI inflacije, tržišni akteri i dalje vjeruju u smanjenje kamata u SAD-u u 9. mjesecu. Dolazi alt sezona, poručuju analitičari Coinbase-a. Novi cjenovni rekord BNB-a Cardano se vratio u top 10 kriptovaluta. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptovers.hr. Inflacija dala, inflacija uzela. Tako bi se ukratko mogao sažeti ovaj tjedan na kriptotržištu. Naime, nakon što je utorak ispis indeksa potrošačkih cijena ili CPI pokazao da se CPI inflacija u 7. mjesecu zadržala na istim razinama kao i mjesec ranije, konkretno na 2,7%, a što je bilo niže od prognoza od 2,8%, digitalna imovina doživjela je snažan rast, pri čemu je uz Bitcoin svoj novi all-time high postigao i Binanceov BNB. BTC je pak skokom iznad $124.000 u jednom trenu po tržišnoj kapitalizaciji prestigao Googleovu matičnu kompaniju Alphabet te Amazon i postao peta najveća imovina na svijetu. Ispred su bili samo Apple, Microsoft, Nvidia i zlato. A onda je u četvrtak došlo do grubog otrežnjenja u vidu ispisa indeksa proizvođačkih cijena ili PPI-a. Očekivalo se da će PPI podaci također pokazati da je inflacija u SAD-u i dalje stabilna. No, PPI inflacija je skočila na čak 3,3%, što je rast od gotovo 1% u odnosu na mjesec ranije i ujedno najveći skok u više od 3 godine. Da podsjetim, cilj federalnih rezervi je spustiti inflaciju na 2%. Na tržištu je zavladala panika i posljedična rasprodaja koja je Bitcoin spustila na $117.500. Ono što je ovdje posebno problematično i što plaši investitore jest to što PPI inflacija mjeri promjene cijena prije nego što stignu do potrošača. A ovakav ispis sugerira da je pred kupcima znatno povećanje troškova, odnosno da se više cijene šire gospodarstvom. Do sada su u ovoj godini potrošačke cijene bile razmjerno stabilne unatoč upozorenjima ekonomista da će trgovinski ratovi, odnosno carine koje SAD nameće, planira ili prijeti nametnuti, povećavati troškove i za američke tvrtke i za potrošače. To je dijelom zato što su neki uvoznici poduzeli korake za ublažavanje utjecaja poput naručivanja zaliha unaprijed, a kako bi zaštitili potrošače u kratkom roku. No to su tek privremene mjere i teško da će kupci biti trajno zaštićeni od inflacije uzrokovane carinama. Dakle, ukratko, PPI podaci ukazuju na to da carine stvaraju pritisak na troškove u opskrbnim lancima, što će potrošači uskoro morati podnijeti. To sada naravno komplicira odluku s kojom se federalne rezerve suočavaju na sastanku 17.9., konkretno odluku hoće li zadržati ili smanjiti svoju referentnu kamatnu stopu. Iako je prema FedWatch alatu CME grupe i dalje 90% tržišnih aktera uvjereno da će do minimalnog rezanja za 25 baznih bodova ili 0,25% ipak doći, a što onda znači višak likvidnosti i pogoduje kriptu, trenutni podaci stavljaju Fed u težak položaj i tu bi moglo biti iznenađenja. I to unatoč pritisku kompletne administracije na čelnika Feda Jeroma Powella da snizi stope. Naime, Powell je poznat da se drži politike koja se svodi na onu, pričekajmo podatke pa ćemo odlučiti. Stoga, ako će podaci koji će dolaziti i dalje signalizirati zagrijavanje inflacije, ovih 90% šansi za rezanje s FedWatch alata ne mora značiti ama baš ništa.
I to bi moglo biti veliki problem za kriptotržište. Ne puka činjenica da smanjenja ne bi bilo, već šok koji bi takva odluka izazvala kod investitora koji su dobrim dijelom rezanje kamata ukalkulirali u svoja očekivanja. Zapravo, trenutno kretanje tržišta se dobrim dijelom temelji upravo na pretpostavci da će Fed sljedeći mjesec smanjiti kamatne stope. A kao što je spomenuto uvodno, dodatni šok za investitore i razlog povlačenju cijena bila je izjava američkog ministra financija Scotta Bessenta koji je rekao da SAD unatoč ranijim obećanjima neće kupovati nove bitcoine za povećanje strateških rezervi BTC-a, već će ih proširivati samo onim zapljenjenim. Izazvalo je to snažno razočaranje u kriptozajednici, pa je Bessent, moguće nakon poziva iz ovalnog ureda, promijenio priču i povukao tu izjavu. Ili konkretno objasnio na X-u da Ministarstvo financija zapravo jest posvećeno pronalaženju proračunski neutralnih puteva za stjecanje više bitcoina, a kako bi se ostvarilo predsjednikovo obećanje da će SAD postati Bitcoin supersila svijeta. Packe iz ovalnog ureda očito su učinile svoje. A sponsor današnje emisije je Snorter, projekt koji djeluje unutar popularne aplikacije Telegram i koji se trenutno nalazi u fazi pretprodaje svojeg tokena Snorta, tijekom koje je već prikupio više od $3 milijuna. No prije nego što nastavimo, treba reći kako se ovdje ne radi o nagovoru na kupnju ili financijskom savjetu, već jednostavno reklami. Snorter je osmišljen kao bot koji korisnicima omogućava brzo i jeftino trgovanje te automatizirano upravljanje portfeljom kako bi se eliminiralo emocionalno donošenje odluka na nestabilnom kriptotržištu. Snorter je izgrađen na Solani, no pružat će međulančanu kompatibilnost i s Ethereumom, a potom bi trebali biti prisutni i drugi blockchainovi. Glavne značajke Snorter bota kojim planira nadjačati konkurenciju jesu brze, sigurne i jeftine razmjene, automatizirani sniping, limit orderi, detekcija honeypota i zaštita od rug pullova te copy trading. Što se roadmapa tiče, trenutno se projekt nalazi u drugoj fazi tijekom koje će biti lansiran token, a potom slijedi faza uvođenja bota na novim blockchainovima te na posljedku proširenje funkcije samog bota. Snorter, koji je trenutno u beta testiranju, bit će pokrenut u trećem kvartalu godine i radit će 24 sata, 7 dana u tjednu, bez potrebe za ručnim nadzorom, trenutačno pronalazeći prilike, minimizirajući pogreške, te će korisnicima pomagati da povećaju dobit i smanje rizik, bez obzira na njihovo iskustvo. A korištenje će biti iznimno jednostavno. Kada bude aktiviran, otvorite Snorter bot u Telegramu i kliknite Start da biste stvorili novi Solana novčanik ili uvezli postojeći. Potom koristite izbornik za navigaciju svim značajkama Snorter bota. Cijeli će sustav biti pokretan Snort tokenom koji možete istejkati s trenutnim prinosom od 140%. A ako vam se projekt čini zanimljivim, Snort možete kupiti koristeći Ether i BNB te dva najveća stablecoina na oba lanca. Naravno, možete koristiti i Sol. A siguran link na web stranicu na kojoj možete izvršiti kupnju nalazi se u opisu ovog videa. A sve je jače uvjerenje da je sezona altcoina konačno pred vratima. Sada je takvo predviđanje stiglo i od analitičara najveće američke kriptoburze Coinbase-a. Oni smatraju da tržišni uvjeti sugeriraju potencijalni pomak prema punoj sezoni altcoina kako se približavamo 9. mjesecu. Da podsjetim, uobičajena definicija alt sezone je kada najmanje 75% od 50 najboljih altcoina po tržišnoj kapitalizaciji nadmaši izvedbom BTC tijekom prethodnih 90 dana. Kako kažu iz Coinbase-a, dok neki analitičari smatraju da bi očekivano Fedovo rezanje kamata sljedeći mjesec moglo predstavljati lokalni vrhunac za kriptotržište, oni smatraju da bi to bio tek dodatni okidač. Konkretno, s obzirom na to da značajan maloprodajni kapital stoji po strani, primjerice preko $7 bilijuna je parkirano u fondovima tržišta novca, smatraju da bi monetarno popuštanje federalnih rezervi moglo osloboditi veće sudjelovanje maloprodaje ili retaila u srednjoročnom razdoblju, jer će te iste fondove učiniti manje atraktivnim, pa će se posljedično više kapitala usmjeravati u kriptovalute i druge rizičnije klase imovine.
Da je alt sezona blizu, mogao bi signalizirati i pad dominacije Bitcoina koja je skliznula sa 65% u petom mjesecu na trenutnih otprilike 59%, a što obično znači ranu fazu rotacije kapitala u altcoine. Iz Coinbase dodaju da se njihova pretpostavka temelji i na makroperspektivi i na očekivanju velikih regulatornih napredaka. Institucionalni interes također se širi na tržištu altcoina, budući da je u SAD-u podneseno više od 30 zahtjeva za alt ETF-ove samo u prvoj polovici ove godine. Treba spomenuti da su pretraživanja pojma altcoin na Google dosegla najvišu razinu od 2021. Pretraživanje pak za Ethereum došlo je na dvogodišnji vrhunac. A upravo snažan skok Ethera, koji se odvija u posljednjih nekoliko mjeseci, bio je u prijašnjim ciklusima uvertira za alt sezonu. Vodeći alt sada preuzima primat BTC-u što se institucionalnih preferencija tiče, a što je primjetno kroz priljeve ETF-ova. Primjerice, jučer je u one Ethereumove ušlo 640, a u Bitcoinove 230 milijuna dolara. Još je izraženija razlika ako se pogleda dan ranije. Ethereum ETF-ovi 730, BTC tek 87 milijuna dolara. Inače, Etherovi ETF-ovi zabilježili su više od 3 milijarde dolara neto priljeva u samo prva 2 tjedna 8. mjeseca, što je njihov drugi najsnažniji mjesečni učinak do sada, s tim da je ostalo više od 2 tjedna do kraja mjeseca. Iako Ether još uvijek nije uspio probiti svoj trenutni all-time high od nešto više od 4800 dolara i u trenu snimanja videa plovi oko 4,5K, Fanstratov Tom Lee u svojoj najnovijoj analizi predvidio da će cijena Ethera do kraja godine dosegnuti 10.000 dolara, te da bi se rast mogao produžiti na 12 do 15.000 dolara pod jakim tržišnim uvjetima. Zbog svoje dominacije u pokretanju institucionalnih blockchain projekata i stablecoina, Lee tvrdi da bi Ethereum mogao dobiti status vjerojatno najveće makrotrade prilike u sljedećih 10 do 15 godina. Treba spomenuti da Lee stoji iza najvećeg korporativnog vlasnika Ethera, Bitmaina, koji u svojoj riznici drži više od 5 milijardi dolara vrijedan vodeći alt. Zajedno, trezorske kompanije posjeduju preko 15 milijardi dolara Ethera. Spomenimo i da su iz bankarskog diva JP Morgana naznačili da bi se odlični rezultati Ethereuma mogli nastaviti jer Wall Street počinje izdavati ogromne količine stablecoina. Prema analitičarima banke, mnoštvo stablecoina nakon prošlomjesečnog donošenja Genius zakona, dakle regulatornog okvira za stabilne kriptovalute, trebalo bi utjecati na cijenu Ethera, čak i ako se ta imovina izdaje na njegovim Layer 2 mrežama umjesto na samom Ethereumu. I JP Morgana procjenjuju da bi sa sadašnjih 270 milijardi dolara tržišne kapitalizacije sektor stablecoina mogao rasti na 500 milijardi do 2028. Ta je procjena još i konzervativna ako se usporedi s onom Standard Charterda, čiji analitičari prognoziraju tržišnu kapitalizaciju od 750 milijardi dolara već do kraja 2026. I dok je Ether zabilježio tjedni rast od 17%, drugi najveći alt, XRP, u prilično je oštrom padu od 7% s cijenom od $3,09. Nakon odbijanja s $3,5 prošli tjedan, XRP je pod snažnim pritiskom prodaje, a vjerojatno je na to utjecao i demanti BlackRocka da će podnijeti prijavu za XRP ETF. BNB je na $833 s tjednim plusom od 6%, ali i kao što je već spomenuto, novim all-time highom od $866 postignutim jučer. Na novi je rekord sigurno utjecala tvrtka CEA Industries, uvrštena na Nasdaq burzu koja je kupila 200.000 BNB-a u vrijednosti od oko $160 milijuna, a potom je u bilancu dodalo i novih 88.888 komada, čime je pokrenula svoj dugoročni plan ulaganja od 1,25 milijardi dolara, ali i postala najveća BNB trezorska tvrtka. Solarni Sol je na $191 s tjednim plusom od 8,4%, a pobjednik tjedna među najvećima je definitivno Cardano ADA, koja je s rastom od 20% preskočila i Tron of TRX i Doge, te zasjela na 9. mjesto najvećih kriptovaluta po tržišnoj kapitalizaciji. ADA je u četvrtak bila skočila iznad $1, što je zadnji puta viđeno u 3. mjesecu ove godine. Trenutno ruke mijenja po 95 centi.
Mogući katalizator mogla bi biti vijest da je ranije ovog tjedna jedan od najvećih upravitelja imovinom, Grayscale, registrirao Grayscale Cardano Trust ETF u Delawareu, što neki smatraju velikim korakom prema pokretanju spot Cardano ETF-a. Naime, podnošenje zahtjeva u skladu je s tipičnim pristupom tvrtke Grayscale da stvara trustove u Delawareu prije formalnih zahtjeva Američkoj komisiji za vrijednosne papire i burzu ili SEC-u. Dodatno, on-chain podaci pokazuju da dugoročni vlasnici čvrsto drže svoje ADA coine, akumulirajući od 2021. godine bez značajnih znakova distribucije. Ovaj trend odražava snažno povjerenje u dugoročni rast Cardana. Također, preko 15 milijardi ADA coina nije se pomaknulo godinu dana. Top 10 ljestvicu zatvara Doge s tjednim plusom od 2,6% i cijenom od 22 centa. Što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, to je svakako OKB, token OKX burze sa više od 100% rasta. Skok dolazi nakon što je OKX provela trajno spaljivanje 279 milijuna OKB tokena vrijednih otprilike 26 milijardi dolara. Ukupna ponuda sada je tako smanjena s 300 milijuna na simboličnih 21 milijun tokena. Drugi najveći dobitnik je token KuCoin burze, a slijede već spomenuta Cardanova ADA, Arbitrum i potom cijeli niz stejkanih, zamotanih i inih proizvoda direktno naslonjenih na Ether. Najveći gubitnici tjedna su Story, SPX, Monero, Pudgy Penguins i XDC Network. Treba tu istaknuti slučaj Monera koji je prilično interesantan. Naime, kako je većina medija i komentatora prenijela, ovaj je Proof of Work blockchain pretrpio napad od 51%, što je jedna od najvećih prijetnji svakom Proof of Work blockchainu. Konkretno to znači da je neki entitet ili skupina entiteta u suradnji preuzela 51% hash rate-a, time taj isti entitet može u potpunosti manipulirati blockchainom kako god želi, de facto potpuno centralizirano. Entitet koji je navodno preuzeo kontrolu nad Monerom zove se Cubic i predvođen je Sergejom Ivančeglom, poznatijim u kriptozajednici pod pseudonimom Come From Beyond, odnosno CFB. I dok su iz Cubica izjavili da operacija nije bila zamišljena kao zlonamjerni napad, već kao eksperiment kojim se testira Proof of Work konsenzus, Ivančeglo je priznao da je cilj bio centralizirati Monerov hash rate, odbacujući blokove iz drugih pulova nakon postizanja većinske kontrole. No, puno je skeptika koji smatraju da je ovaj događaj pogrešno označen kao 51% napad, jer prema njima Cubic je kontrolirao otprilike 36% hash rate mreže, a ako je u jednom trenu i došao do 51%, bio je to vrlo kratki period. No, bilo kako bilo, otvara ovaj slučaj brojna pitanja, poput onoga o krhkosti Proof of Work konsenzusa na kojem počiva i sam Bitcoin, ali i sigurnosti i decentraliziranosti najvećeg tokena usmjerenog na privatnost, što Monero jest. Sve u svemu, poziv je ovo na buđenje koje je poljuljao povjerenje u Monero, ali i fino izreklamirao Cubic. I bilo bi to sve za danas. S altovima i Monerom stigli smo do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!